Hvala lijepa gospodine predsjedniče, gospodine povjereniče. Sjeverna Koreja je zemlja koja je potpisnica većine međunarodnih sporazuma o zaštiti ljudskih prava, koje naravno redovito krši. Zato pozivanje na poštivanje rezolucija Vijeća sigurnosti, kao i naši pozivi da poštuje međunarodna pravila međunarodnog javnog poretka, svakako neće pomoći. Nažalost, neće pomoći niti pozivi da to čini Kina svojim utjecajem na Sjevernu Koreju, jer Kina će to raditi u skladu sa svojim interesima, ne u skladu sa našim pozivima. Jedino pravo rješenje je koordinirana zajednička međunarodna diplomatska akcija, naravno koja izostaje zbog toga što se zemlje, sile susjedne zemlje Sjeverne Koreje oko toga teško dogovaraju. No, unatoč tome, ja podržavam ovu rezoluciju i pozivam Europski parlament i Europsku komisiju da prate stanje ljudskih prava u Sjevernoj Koreji jednako kao i stanje ugrožavanja međunarodnog mira od strane Sjeverne Koreje. Hvala lijepa.